Namaste, moje ime je Sanja i ovo je kratki sat Yoga Nidre. Ako do sad niste radili Yoga Nidru, to je relaksacija, odnosno yogi sleep ili yogi spavanje koje se inače izvodi u šavasani. No isto tako to može biti bilo koji ugodan položaj. Dakle, ako ćemo u šavasanu, lijepo lezite, namjestite se, uzmite dekicu, pokrijte se da vam ne bude hladno. Isto tako koljena možete staviti tako da stopala spojite, koljena raširite u stranu. Ako imate nekih jastuka, možete iskoristiti tako da to stvarno bude ugodno. Isto tako se možete nasloniti na zid, staviti jastuka koliko god želite. Bitno je da ste u položaju koje možete provesti 10-15 minuta, da se ne morate premještati, tako da ne prekidate relaksaciju, odnosno meditaciju. Smjestite se i možemo početi. Uzmite jedan duboki udah kroz nos i duboki izdah kroz nos. Zamislimo kako ispuštamo svu napetost iz tijela. U potpunosti se prepustite podlozi, vašoj prostirci. Pokušajmo ispustiti zadnju napetost iz svakog mišića. Postoje mjesta na tijelu gdje se napetost podsvjesno vraća. Kao mjesto između obrva, vrat, ramena, kukovi, bedra. To je napetost koja se vraća uzrokovana stresom, strahom, nekim traumama ili negativnim sjećanjima. No većinom samo stresom. I sve što trebamo je staviti pažnju na to mjesto i zamisliti da napetost napušta tijelo. Skenirat ćemo lagano tijelo od glave do pete. Opustimo cijelo tijeme glave. Opustimo vrat, vilicu. Opustimo sve mišiće lica, očne kapke, te čelo i mjesto između obrva. Mjesto između obrva je mjesto gdje se nalazi naša šesta čakra, intuicija ili treće oko. Osjetimo kako se obrve rastavljaju i kako izraz lica postaje smireniji, sretniji. Pokušajmo to zadržati. Od glave lagano spuštamo se ka ramenima i opustimo cijela ramena i prsa. Mjesto naše srčane čakre, Anahate. Ramena su mjesta gdje se nakuplja stres i teret kroz cijeli dan. I zamislimo kako sa izdahom ispuštamo sve to iz tijela. I postajemo malo lakši. I onda opustimo cijele ruke. Sve od ramena
kroz laktove do dlanova i sve prste. Ako su ruke u dodiru sa podlogom ili sa koljenima, s tijelom, primijetimo taj osjećaj. Primijetimo kako se prsti prirodno, lagano skvrče. Stavimo pažnju na dlanove. Primijetimo njihovu teksturu, temperaturu, vlažnost. Dlanovi su mjesto jedne male čakre, hasta čakre. To je mjesto gdje primamo i dajemo energiju iz tijela. Dajmo mu malo pažnje. Da zamislimo kako primamo relaksaciju, sreću i mir. I vodimo sada tu lijepu energiju nazad do prsa. Osjetimo ljubav oko srca. I onda opustimo sve trbušne mišiće. Primijetimo kako dahom masiramo sve unutarnje organe. Svaki dah je masaža. Zamislimo kako udišemo sreću, ljubav i mir. A izdišemo napetost, ljutnju. Da opustimo cijela leđa. Vizualiziramo kralježnicu. I prodišimo kroz svaki kralježak. Od vratne kralježnice sve do trtice. Onda stavimo pažnju na kukove i na zdjelicu. To je mjesto gdje nakupljamo strahove, negativne emocije. To je mjesto gdje trebamo jako često se dobro razgibati i ispustiti sve to iz tijela. I onda vizualiziramo kako sa izdahom šaljemo sve strahove van iz tijela. I vraćamo snagu u svoje tijelo. Opustimo bedra, cijele noge, koljena, listove. Sve do stopala. Opustimo pete, tabane i sve nožne prste. Cijelo tijelo je opušteno. Naše fizičko tijelo. I
pročistit ćemo sada naše energetsko tijelo. U jogi to su naše čakre. Vizualizirajmo stup od zdjelice sve do krune glave sa naših 7 glavnih čakri. Odnosno vrtloga energije. Zamislite ih kao krugove koji se vrte. U životu težimo balansu i težimo tome da su čakre izbalansirane, odnosno da se sve vrte jednako. Izbjegavamo da se vrte prebrzo ili da su blokirane ili da vrte sporo. Da ćemo mentalno proći kroz svaku i dati joj malo pažnje. Zamislit ćemo njihove boje. Počnimo od korijenske čakre i boje crvene na dnu zdjelice. Zamislimo kako se vrti, dajmo joj malo pažnje. Da se podižemo do narančaste čakre ispod pupka na vrhu zdjelice. Zamislimo kako se vrti i dajmo joj malo pažnje. Podižemo se do žute čakre, malo iznad pupka. U centru naših organa, manipura. Mentalno ju zavrtimo i dajmo joj malo pažnje. Da idemo do naše srčane čakre, anahate, zelene boje, u centru prsa, centar ljubavi. Zavrtimo ju. I onda boja plava, grlena čakra, u području vrata. Zavrtimo ju, dajmo joj pažnje. Naša intuicija, 6. čakra, mjesto između obrva, tamno plava boja. Mentalno ju zavrtimo. I naša 7. čakra, najviša čakra, na kruni glave, boje ljubičaste do srebrne. Mentalno ju zavrtimo. I onda mentalno prođimo od krune glave do zdjelice i zavrtimo ih u drugom smjeru. I zamislimo kako se savršeno balansiramo, kako potičemo vitalnost, zdravlje, ljubav i sreću u tijelu. I kako sve negativno izlazi i napušta naše tijelo. Vratimo se sada u centar prsa, područje oko srca
I smjestimo se nečeg lijepog što nam donosi sreću ili ljubav. Sjetimo se neke osobe koja u nama pobuđuje toplinu oko srca. Pokušajmo taj osjećaj zadržati. Vratimo osmijeh na lice. Još jednom opustimo obrve. Uzmimo jedan duboki udah kroz nos i izdah kroz nos. Lagano počnemo vraćati pokret u svoje tijelo. Počnemo micati prstima, rukama, stopalima. Bez naglih pokreta. Ako smo u ležećem položaju ili u sjedećem, na sljedeći udah protegnemo ruke iznad glave. Protegnemo cijelo tijelo. Ako ste u ležećem položaju, zagrlite koljena ka prsima. Ako sjedite, spustimo ruke ponovo na bedra. Ostanimo tu. Ako smo u ležećem položaju, prebacimo se na desnu stranu i lagano, sporo, zatvorenih očiju se podignimo u sjedeći položaj. Sa što manje ometanja zadržimo mir i meditaciju. Ispravimo kralježnicu, otvorimo prsa, opustimo obraze. Duboko udahnimo, izdahnimo. Sklopit ćemo ruke ispred prsa u Anđali mudru. Iskreno zahvaliti za ovu praksu, za ovu energiju, za ovaj osjećaj i vrijeme koje ste dali sebi. Namaste.